Na koji način se liječe ozljede hrskavica kod sportskih ozljeda? Prvo, na početku treba naglasiti da ozljede hrskavice nisu jako česte kod sportskih ozljeda, ali i u samom zglobu koljena, ali isto tako i u gležnju može doći prilikom traumatskih ozljeda, isto tako i do oštećenja hrskavice. Samo oštećenje hrskavice u prvi mah možda ne mora raditi tako velike smetnje, ali one kontinuirano izaziva bol i oticanje u zglobu. I nekakva dijagnostika je moguća samo ako se učini magnetska rezonanca. Znači, po magnetskoj rezonanci mi možemo utvrditi o kojem se stupnju oštećenja hrskavice radi. Ako je to nekakav prvi ili drugi stupanj, onda je moguća liječenje tretmanom ACP. Šta to znači? To znači da vadimo krv pacijenta koja prolazi centrifugiranje, ne bi li se izdvojili faktori rasta i onda se ti odvojeni faktori rasta ubrizgavaju u zglob bolesnika. Oni pospješuju cijeljenje hrskavice i stabilizaciju već onih oštećenih dijelova hrskavice. Ako je oštećenje veće, onda se mora napraviti operativni zahvat, gdje prilikom operativnog zahvata ima nekoliko metoda liječenja. Jedna od najuobičajenijih je da se oštećeni i nestabilni dijelovi hrskavice odstrane iz koljena i učine se mikrofrakture. To znači da se na mjestu gdje nema hrskavice buši kost i želimo izazvati krvarenje i kao posljedica tog krvarenja na mjestu oštećenja hrskavice nastaje ožiljak koji nadopunjuje defekt hrskavice koji je postojao na tom mjestu. Osim mikrofraktura, danas postoje još metode liječenja gdje se može hrskavica uzeti iz koljena, uzgojiti i ponovo vratiti u koljeno na to mjesto gdje je bila oštećena. Ali u principu u praksi se danas puno više koristi metoda mikrofraktura.